života. Već sam se uplašio da će zakomplicirati tu situaciju. Još traje ova gužva u kaznenom prostoru, nema prekršaja, ali ovo je sasvim sigurno sada najgora stvar koju su navijači mogli napraviti Kroati. Sada je cijelo gledalište se okrenulo protiv Kroatije, protiv našeg prvaka. Zbog ovog, ovo je divljaštvo, nema druge riječi. Ovo je ponašanje primjereno, neprimjereno bilo kojem prostoru, jer zaista u trenucima kada se odigravaju napadi pred vratima, ubaciti dvije baklje, to nema milosti. Majka! Kurva! Prepari, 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 prepari.